Poštovani gledatelji, dobrodošli u izborni studio Dubrovnik TV Neta. Približavaju nam se parlamentarni izbori koji su 5. srpnja. Ovim putem vas pozivamo da izađete i da pokušate promijeniti stvari da nam svima skupa sutra bude bolje. Prema tome, najgora je opcija ostati doma. Naš današnji sugovornik je Maro Kristić. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Poznamo vas kao gradskog vijećnika Mosta, a danas ste nam u studiju povodom toga što ste zapravo četvrti na Mostovoj listi za 10. izbornu jedinicu. Vašu listu nosi predsjednik Božo Petrov. Jeste li zadovoljni zapravo i jeste li očekivali? To je poprilično visoka pozicija na listi. Prije svega bih rekao da mi je čast ponovno biti na listi Mosta za 10. izbornu jedinicu. Ovo nije prvi put da se nalazim na listi, dakle ovo je treći put da sam na listi. Dva puta sam bio zastupnik u Hrvatskom saboru, odnosno praktički u dva mandata ili sa dva različita premijera. Vjerujem da će tako biti i ovaj treći put kada je najgore stanje i u državi i u gradu Dubrovniku. Mene vam iskreno i nije puno zanimalo koje ću mjesto na listi dobiti iz dva razloga. Jedan je što sam uvijek voljan i željan dokazivanja, a drugi je taj što je Most se odredio za jedno vrlo korektno načelo. A to načelo znači da će se redoslijed ulaska zastupnika u Sabor voditi po načelu broja preferencijalnih glasova koje ostvare kandidati na listi. Pojasnite to malo biračima. Što to znači? Što znači, dakle, da Maro Kristić, ako je četvrti na listi, a ako ostvari više preferencijalnih glasova od drugog i trećeg na listi, neće se u Sabor ulaziti po redoslijedu na listi, nego će ući Maro Kristić zato što je ostvario više preferencijalnih glasova. I upravo zato i ja birače pozivam da me zaokruže, dakle, sve one koji imaju simpatiju prema Mostu, ali i prema meni osobno, da tu nekakvu simpatiju honoriraju glasom. Za mene, dakle, da zaokruže broj 4 ispred mog imena. Uh-huh. Most je sad izborom nekih novih ljudi koji je smatra očito velikim pojačanjem Mosta pokazao zapravo da ipak pripada desnom tom, ajdemo tako reći, političkom tijelu. Koliko mislite da je Most dobio, a koliko izgubio angažiranjem bračnog para Raspudić? Mislite li sad da ova zadnja izjava zapravo Nina Raspudića o pravu žene na pobačaj i pravu silovanih žena na pobačaj dosta naštetilo Mostu? Dakle, Most kao Most je proživio jednu svoju, ajmo reći, promjenu tijekom svog ovog vremena. Moram naglasiti da mi je iskreno žao da neki pojedinci više nisu u Mostu. Dakle, to su ljudi koji su u temeljima Mosta, poput gospodina Dobrovića koji je bio ministar zaštite okoliša u trenucima kada je i gradu Dubrovniku trebalo. Tako, on je prešao u Domovinski pokret. Više tu nisu ni Strenja Linić, niti profesor Podolnjak. To su sve ljudi s kojima imam jako pozitivna i prijateljska iskustva i koji su zaista jako puno učinili za ovu zemlju. O razlozima njihovog napuštanja Mosta mogu samo špekulirati jer nisam član nikakvih stranačkih tijela kako sam nezavisni kandidat, ali mi je jako žao jer mislim da su mogli biti tu i da bi sigurno dali jedan doprinos da Most bude zapravo jedna platforma koja je ideološki ostala dosta široka i koja je platforma koja se baš i ne bavi previše ideologijom nego konkretnim rješenjima. Međutim, evo, dogodilo se to da oni više nisu s nama. Mislim da kod gospođe Strenje Linić i kod gospara Podolnjaka je došlo do neke vrste zasićenja jer oni su i najavljivali svoj odlazak, a gospodin Dobrović ne znam zašto, ali vidim da je pokazao interes da i dalje ostane u politici. Bilo mi drago svakako da uspije bez obzira što nije na listi Mosta. Što se tiče angažmana gospode Raspudić, dakle, to su ljudi koji su nesporno autoriteti u javnom prostoru. Meni iskreno također je puno primjerenija komunikacija gospođe Selak nego njegova. Međutim, to su njegovi stavovi i uvjerenja koja on iznosi. Ne znam koliko će se to odraziti i hoće li imati reperkusije na rezultate koji bi Most trebao ostvariti. Međutim, htio bih naglasiti jednu stvar. Koliko god se Most u percepciji svrstavao
tamo gdje vi govorite. Ono što MOST radi u Hrvatskom saboru i što radimo mi kao zastupnici na toj platformi MOST-a, apsolutno nije nešto što poziva na te ideološke borbe, ideološka načela, jer kad vidite zastupnike MOST-a za što se bore u saboru, čovjek bi rekao da pripadaju potpuno nekoj drugoj strani. Dakle, to su pojedinci koji imaju svoje stavove, imaju slobodu da ih iznose. Ja tu nisam takvih uvjerenja, ja sam ponešto liberalniji, puno mi se više iskreno sviđa retorika gospođe Selak i ja sam tu na tragu te retorike. Nije zapravo novost da u Saboru koliko je bitno da ti vladajući ili većina bude kvalitetna, isto tako je jako bitno da nam i oporba bude iznimno kvalitetna. Ali kako uopće tumačiti u Hrvatskoj toliku potrebu i želju ljudi da uđu u politiku? Evo, mi sad imamo 192, ako se ne varam, liste i na njima 2669 kandidata, dakle ljudi koji misle da bi mogli nešto napraviti. Možda misle da bi mogli napraviti, a možda misle da bi se mogli uhvatiti nekog lagodnog života. Kako vi gledate zapravo na tu potrebu? Pa nevjerojatan je zaista taj broj pojedinaca i listi koje će participirati na ovim izborima. Mislim da je to čak i rekordan broj praktički do samostaljenja. To je vrlo teško taj fenomen prokomentirati. Dakle, zaista može biti da ljudi imaju zaista takva uvjerenja da su u stanju sami ući u taj ring i promijeniti stvari. To je u redu, to je lijepo jer ipak živimo u jednom demokratskom sustavu. Ukoliko vrijede, to će i pokazati i građani će ih birati. Međutim, sigurno i veliki broj onih pojedinaca koji misle da je izaći na izbore i ostvariti jedan rezultat koji ti jamči ulazak u saborske klupe lako i vjeruju naravno da će kroz to ostvariti nekakve beneficije koje imaju saborski zastup. Što vam se čini, kako biste iskomentirali zapravo liste za našu 10. izbornu jedinicu? Čini se da je poprilično gužva u ovom desnom kantunu. Da, žalim malo što su gotovo sve političke stranke i platforme zaboravile Dubrovnik kada govorimo o kandidatima koji su pozicionirani na mjesta koja uopće jamče bilo kakvu priliku da netko uđe u Sabor. Osim naravno platforme Možemo. Tu imamo čak 5 kandidata sa liste Srđe grad, s tim da ne znam koliko je u ovom trenutku s obzirom na rejting te političke platforme na krajnjem jugu realno da netko od njih uopće može ući u Sabor. Ali su barem pokazali jedno poštovanje prema krajnjem jugu. Žao mi je što SDP nije bio malo također ozbiljniji prema Dubrovniku i našao kandidata i pozicionirao ga na neko mjesto koje je ozbiljnije. Naravno, iako uvijek preferencijalni glasovi mogu donijeti nekome plasman više. Što se tiče samog Domovinskog pokreta, on mi je možda i najveće razočaranje, jer na području cijele županije ja ne znam niti jednog kandidata koji se nalazi na njihovoj listi. Osim gospođe Ruže Tomašić koja nosi tu listu, ali koja već godinama odlazi u političku mirovinu, sad je najavila da ide konačno u političku mirovinu i znači birači koji bi eventualno zaokružili Domovinski pokret i gospođu Ružu Tomašić ovdje na području naše izborne jedinice biraju nekog gospodina Litru kojeg se najavljuje kao kandidata koji će zamijeniti, koji praktički nema nikakve veze sa 10. izbornom jedinicom. A zašto ste HDZ preskočili? Pa nisam ga, evo, slučajno sam ga oni zaboravio. Oni imaju popriličan broj kandidata. Naravno, i oni imaju jedan popriličan broj kandidata, također kandidata koji se, recimo gradonačelnik Franković se nalazi na jednom mjestu za koje se treba izboriti za ulazak u Hrvatski sabor i za njega također postoje pojedinci koji će se boriti putem preferencijalnih glasova, s tim da i tu je jedna situacija što se tiče HDZ-a vrlo specifična, jer pitanje je hoće li gradonačelnik Franković ukoliko izbori mandat zastupnika u saboru uopće ići u sabor, jer biti gradonačelnik grada Dubrovnika i zastupnik u Saboru, ipak je to nespojivo, iako zakon to omogućuje, ali to je nespojivo zbog obima posla i obveza i situacije u gradu Dubrovniku. Nije to nekakva manja općina, imamo dosta zastupnika u Saboru koji vode manje općine, ali grad Dubrovnik je jedan ogroman zaloga i vrlo zahtjevno za jednostavno primjereno samo funkciji gradonačelnika. Dakle, mislite da HDZ neće uspjeti osvojiti 7 mandata koliko ima na prethodnim izborima,
MOST imao 3, očekujete li ponavljanje istih rezultata? Vrlo je teško oslanjati se na ankete u ovako jednoj specifičnoj situaciji kad se praktički iz dana u dan stvari mijenjaju. Mi ne znamo će li se čak izbori dogoditi 5. i 7. s obzirom na novonastalu situaciju i opet pojavu, nažalost, i širenje koronavirusa, tako da je vrlo teško davati nekakve prognoze, međutim, evidentno je da je HDZ u jednoj silaznoj putanji, da su oni čak i isprovocirali izbore u ovoj situaciji, jer su vjerovali da na krilima rada i prepoznatljivosti osoba iz Nacionalnog stožera civilne zaštite mogu ostvariti neki dobar rezultat, međutim, kad su te osobe se počele povezivati sa listama i participirati na listama, jednostavno to raspoloženje među građanima se okrenulo na suprotnu stranu u kombinaciji sa izuzetno nepovoljnom gospodarskom situacijom. Građani su socijalno ugroženi, tako da je logično da stranka na vlasti tu gubi neki svoj karakter i pada slobodnim padom. Uz to ih krasi ogroman broj afera koje, nažalost, sad imamo i kod nas na lokalnoj razini. Tako da HDZ je sigurno da neće biti ni blizu svog rezultata sa prošlih izbora. A što se MOST-a tiče, ja se iskreno nadam da MOST ovdje može na području 10 izborne jedinice sigurno ostvariti dva mandata, odnosno da će s ovog područja imati dva zastupnika u Hrvatskom saboru. Koja je to afera na koju ste mislili HDZ-u ovdje kod nas? Pa svaki dan se događa nešto novo. Dakle, isplivavaju problemi u gradskim poduzećima. Evo, primjerice, imamo zadnju ovu situaciju sa autobusima, odnosno nabavkom autobusa i sredstava iz europskih fondova koji na kraju nisu prihvaćeni, vraćeni, pa imamo problem sa građevinskim dijelom grada Dubrovnika, odnosno s upravnim odjelima za izdavanje dozvole i cijelom tom pričom oko građevinskog lobija. Dakle, nisu to lijepe stvari, to je nešto što se godinama praktički stavljalo ispod tepiha, sad je to eskaliralo, to su naravno nepovoljne okolnosti. Imamo GUP. Mislite da birači ne bi trebali honorirati to da se stvari zapravo raščišćavaju? Pa gledajte, mislim da bi birači honorirali to da je to napravljeno puno ranije. Dakle, ja sam očekivao da će se ti ključni potezi koji su jamčili jednu vjerodostojnost u radu napravljeni praktički odmah po dolasku preuzimanju grada Dubrovnika. Dakle, čekalo se pune 3 godine bez obzira što je svima bilo jasno što se događa, da se stvari počnu čistiti. Dakle, to što mi gledamo i što vidimo, to je samo jedan vrh ledenog brijega. Dakle, mislim da je tu puno više problema i da će vrijeme pokazati. Ja iskreno bih htio zaista da se bez velikih posljedica ta situacija očisti, da grad Dubrovnik može ići čisto dalje, jer pred nama su izuzetno zahtjevna i izazovna vremena. Mi smo grad koji je praktički kolabrirao preko noći iz jedne percepcije grada koji je najbogatiji na svijetu, koji ima najveći proračun po stanovniku u Republici Hrvatskoj. Mi smo se preko noći praktički pretvorili u grad slučaj, jer naš proračun je gotovo u cijelosti ovisan o prihodima od turizma. Takvih prihoda nema i tek po završetku ove turističke sezone, koja je iznimno ugrožena i koja će dati možda nekakve simbolične rezultate, tek će uslijediti pravi problemi i velike poteškoće. Vaše stavove i razmišljanja pratimo putem priopćenja i jako ste angažirani kao gradski vijećnik. Bilo je tu dosta i polemike i nekakvih, ne znam, priopćenja pa kontra priopćenja od HDZ-a i gradonačelnika i tako dalje, pa da jedan put zauvijek razriješimo to pitanje, jeste li vi dio nekog građevinskog lobija u Dubrovniku? Ba, dakle, što vam se često spočitava? Evo, ja bih volio da taj ko spočitava gradonačelnik ili bilo ko iz gradske uprave, vijećnik, oporbeni vijećnik, bilo tko, da iznese jedan argument, jednu činjenicu zašto bi to tako bilo. Ne znam zašto me se povezuje s građevinskim lobijem kad sam ja gradski vijećnik koji je praktički najistaknutiji u svim svojim nastojanjima da se suzbiju bilo kakve nerealne i bolesne ambicije građevinskog lobija. Dakle, niti jednom trenutku me se niti može povezati s bilo kakvim radnjama koje bi značile neko pogodovanje građevinskom lobiju, ali ja zaista pozivam sve te koji tako misle da iznesu bilo kakvu činjenicu, pa ćemo se lako Dakle, argumenti, isključivo i jedino. Dakle, možemo mi lupetat što god želimo, ali volio bi da to konačno počnemo raditi činjenice. Čini li se i vama zapravo da čitava kampanja
koju smo do sad pratili na toj nacionalnoj razini se bavi pa čak i pomalo trivijalnim temama, da se zapravo o suštinskim stvarima koje se odražavaju, a pogotovo će se odraziti na jesen, na živote svih građana, se nekako stavlja sa strane. Pa jest, i to pokazuje kvalitetu političke scene. Dakle, ljudi koji su nekvalitetni, koji su nekompetentni, koji ne razmišljaju o budućnosti, koji ne razumiju kakvim smo problemima, uvijek prebacuju lopticu na onu stranu gdje im to odgovara. To je kruha i igara, zabavimo ljude ideološkim podjelama, trivialnim stvarima, situacija u državi je krajnje alarmantna, sustav se urušava. Ja se nadam da će ovaj novi saziv Hrvatskog sabora i hrvatska vlada, tko god bude u njoj, se okrenuti budućnosti, jer bez toga smo mi zemlja koja putuje u provaliju. Dosta ste kritički nastrojeni i prema HDZ-u i prema Restart koaliciji i tako dalje. Vaše mišljenje, što bi zapravo za Hrvatsku u vremenu koje nam dolazi, bi li nam bio bolji zapravo kontinuitet tog HDZ-a, ministra Marića, ili da zapravo sve sad ponovno krene iz početka u jednoj takvoj situaciji za koju svi znamo da neće biti dobra? Iznimno je teško to procijeniti. Dakle, svaka stranka i svaka politička opcija ima pojedinaca i koji su časni i koji su kvalitetni. Jedan od njih je po meni i ministar Marić. Dakle, on je jedna nestranačka osoba, on se barem tako predstavlja, ali koja je iznimno kvalitetna i iznimno pozna posao koji radi. Da. Međutim, puno je toga u toj vladajućoj koaliciji što je sporno. Ali na kraju opet narod taj koji će izabrati vlast, koju će imati, tako da evo, i ovo je prilika da građani, ukoliko misle da ovo što imaju sada, da izađu na izbore u najvećem broju do sada i da mijenjaju stvari. I ono što je ključno, to im ja garantiram, i ukoliko budu birali MOST, da MOST nikad neće biti žetončić u rukama onih koji će preslagivati neku trgovačku novu saborsku većinu, nego će to biti glas tih ljudi koji su nam dali povjerenje u Hrvatskom saboru. Da, HDZ vam spočitava da zapravo niste imali hrabrosti preuzeti odgovornost u onom trenutku kad je došlo do raspada te vlade. Mislite li da postoji mogućnost zapravo da upravo zbog toga MOST sutra uđe u koaliciju sa SDP-om? Pa ono koliko ja pratim i slušam ono što govore čelnici MOST-a u svojim izjavama u javnosti i na sučeljavanjima, to će biti izuzetno teško. Dakle, zašto? MOST je postavio neke svoje načela i neke kriterije i neke uvjete od kojih neće odstupiti kao uvjet da bi bilo s kime koalirali. A to ste vidjeli koji su to uvjeti. Dakle, to je promjena izbornog sustava, dakle, uvođenje elektronskog i dopisnog glasovanja i teritorijalni preustroj u kojem se praktički po prijedlogu MOST-a gase županije i jačaju lokalni kapaciteti lokalnih zajednica. Ja sam siguran da HDZ na to neće pristati, SDP isto vjerujem da neće, jer praktički kroz ovih 30 godina smjenjivanja na vlasti HDZ-a i SDP-a, to su im glavne dvije poluge koje su ih održale na vlasti. Dakle, osuđuje li to zapravo MOST onda uvijek na neke oporbene klupe? Pa ne mora značiti. Možda konačno i kod onih koji budu sudjelovali u formiranju većine sazrije svijest da je ovo trenutak povijesni za Hrvatsku. Ukoliko ne donesemo takve odluke i ukoliko ne presjećemo, mislim da Hrvatska tone baš u veliki problem i da će biti apsolutno nebitno tko je na vlasti, jer ćemo imati toliki broj ljudi koji su socijalno ugroženi, toliki broj obitelji koje će visiti na rubu egzistencije. Već je sada takav problem, ali moramo biti svjesni da živimo u vremenu jedne ogromne krize, ne samo koja je lokalnog karaktera, nego kriza je u cijelom svijetu. I u ovoj situaciji i u procesima oporavka svi će se baviti sobom. Dakle, i sve te zemlje iz kojih nam dolaze turisti, a turizam je kod nas glavna djelatnost, će se potruditi prvo svoje stanovništvo zadržati kod sebe da putuju unutar zemlje. Dakle, imamo jednu povijesnu priliku da promijenimo političku paradigmu. Možemo se mi razlikovati, ali mislim da moramo što više razgovarati i težiti konsenzus oko ključnih pitanja. Je li HDZ-u veća prijetnja Restart koalicija ili Domovinski pokret? Što mislite? Ono što sam ja gledao u ovo vrijeme od kad više nisam zastupnik u Saboru, mi se činilo da je najveća oporba HDZ-u zapravo bio MOST.
A što se tiče sada situacije, ne znam kako bih vam opisao. HDZ je najveća oporba sam sebi, jer produciraju toliki broj afera, toliki broj problema da jednostavno mudra politička oporba šuti i usmjerava reflektore prema njima, jer oni su jednostavno samodostatni u tom samouništenju. Tako da ja ne vidim tu veće oporbe HDZ-u od oporbe koja su sama sebi. Kako gledate na ovaj zapravo angažman liste Srđe grad, nezavisne liste, pa nije Srđe grad nego podnositelj uvijek, jeli? Ali evo i oni najavljuju da bi mogli osnovati stranku. Zapravo u svom jasnom određenju da pripadaju lijevo-zelenoj koaliciji. Malo prije ste već spomenuli da možemo, pitanje koliko uopće mogu uspjeti budući imaju i premalo vremena za ovu kampanju i slično. Koliko mislite da će to zapravo birače Srđe grad podijeliti i birače i zapravo njihove i simpatizere, pa čak možda i njihove članove međusobno? Pa kad donosiš ključne odluke, a ovo je jedna od ključnih odluka zapravo, da, što se tiče Srđe grad, jer to je konačan iskorak iz aktivizma u ozbiljno, da, političko djelovanje. Dakle, do sad je percepcija koju su oni sami gradili bila da su oni građani u gradskom vijeću, a da smo mi svi koji pripadamo nekoj političkoj opciji političari. Sada smo konačno svi izjednačeni u toj poziciji. Naravno da se jednom dijelu njihovih simpatizera, pa i članova, vjerojatno to neće svidjeti. Postoji jedan dio simpatizera i članova Srđe grad i inicijativa oko Srđe grad koji su se i ideološki već odavno jasno opredjeljivali u tom smjeru, ali ja držim to kao jedan pozitivan korak za Srđe grad, jer do sada su oni imali nekakav doživljaj politike, apsolutno su pozitivni i pozitivna su pojava na političkoj sceni, ali su imali jedan doživljaj politike u kojima im je prvenstveno na prvom mjestu bio dojam kako rade neke stvari, ali ne rezultat koji ostvaruju. Politika je ipak jedan prostor u kojim, da bi stvari mijenjala na bolje, trebaš polučivati rezultate i tekako držati do rezultata, i mislim da je ovo jedan iskorak u kojem će oni pokazati jesu li u stanju mijenjati stvari, odnosno jesu li u stanju ostvarivati rezultate ili će to značiti kraj. Ali to je normalno u politici, svi dožive takve situacije. Ja im zaista želim puno uspjeha i sreće i drago mi je da je njih. Dobro, parlamentarni izbori ne bi možda mogli biti sada odraz toga, ali lokalni će biti sigurno. Slažem se, znači parlamentarni izbori su vam itekakva anketa za lokalne izbore. Da. Dakle, mi koji smo duže u politici i koji pratimo tu situaciju itekako znamo da je važno, znači, ostvariti što bolji rezultat na parlamentarnim izborima kao zalog za buduće lokalne izbore. Parlamentarni izbori i lokalni izbori dolaze vrlo brzo jedni za drugima. Mm-hmm. Znači, to je skoro nepunih pola ili malo više od pola godine. Dakle, ja znam da ja, participirajući na listi Mosta za Hrvatski sabor, itekako ulazim u veliki rizik. Dakle, ne podrže li mene građani sada kao osobu koja participira i nada se mandatu Hrvatskom saboru, zašto bih ja očekivao da će me sutra podržati na lokalnoj razini? Pogotovo zato što sam ja inzistirao da u Hrvatskom saboru komuniciram teme koje se tiču lokalne zajednice. To sam upravo htjela pitati. Kako birači ocijeniti nekoga koji je sposoban za sabor u razlici prema ovome za gradsko vijeće, recimo? Mislim da je izuzetno bitno da birači shvate da biraju ljude, a ne stranke. I mislim da ono što mora biti ključno građanima Dubrovnika je da imaju svog zastupnika u Hrvatskom saboru. Dakle, osobu koja je spremna izložiti se i koja je spremna otvoriti bilo koju temu koja se prvenstveno tiče grada Dubrovnika, naravno i puno šire. Ali ja mislim da je to upravo moj forte, jer ja sam u svoje nepune dvije godine u Hrvatskom saboru otvorio niz teških tema i uspješno ih zatvorio, i tu stoji ipak neki rezultati za mene. I zato mislim da svi zastupnici koji dolaze s juga, a i svi njihovi birači, moraju voditi računa koga biraju, hoće li taj netko kad dobije njihovo povjerenje tamo otrgovati i, ne znam, gubiti vrijeme po saborskom kafiću i šetajući po Zagrebu, ili će se boriti za njihove interese. Ja svoj način djelovanja sigurno neću mijenjati, siguran sam da bi tako radili zastupnici, odnosno kandidati sa liste Možemo, koji su moje kolege, koji praktički razmišljaju vrlo slično, ali ima i onih koji dobiju
mandat, pa onda s njime trguju, nažalost. Nije li to upravo zapravo vama bila ostavljena ta sloboda jer ste bili na jednoj platformi koja poštuje pojedinca i njegove stavove, što nekad zna dovesti i do problema, to je isto tako sada možemo. Koliko zapravo pojedinac može napraviti u tako čvrstim stranačkim sustavima kao što je, na primjer, HDZ? Pa ja imam izuzetno tu pozitivna iskustva. Mislim da ustrajnošću ipak na kraju možeš doći do cilja. Evo, ja ću samo navesti par primjera u kojima sam ja zaista uspio. Dakle, vi znate koliki je bio moj angažman oko Srđa, oko terminala i oko drugih stvari. Mm-hmm. Dakle, to su stvari koje sam načeo, borio se, trudio se i na kraju uspio. Naravno, nisam tip koji prisvaja zasluge sebi, tu je zaista jedan ogroman broj ljudi i zato mi pomalo smeta kad se oko ove situacije, oko povrata tvrđave Imperial gradu Dubrovniku, pokušavaju na sve strane ubirati zasluge. To je jedan uspjeh svih nas i žao mi je ljudi koje se zaboravilo i gospara, recimo Stjepa Rudenjaka, koji je tu jako puno sebe izložio, čak je i dobio jednu presudu za svoj angažman i tako dalje kao nagradu i mnoge druge da ih ne zaboravim, ali mislim da tu trebamo zaista pokazati jedno zajedništvo jer to je samo jedan mali korak, a bitka je tu još pred nama i neće to biti lako. Ne? Htjela sam se vratiti na posljednju sjednicu gradskog vijeća i zapravo jednoglasno izglasavanje odluke o tome da je samo poništena u stvari ona odluka, ne da ste vi, to je jako bitno uvijek naglašavati da ljudi to znaju. Vi ste u tom trenutku jako emotivno reagirali. Imate li možda vi nekih, jeste li možda znali uopće da će usvojiti većina u gradskom vijeću konačno taj prijedlog kojeg Srđevci 5 godina iznose i što mislite da je bilo presuđujuće da se ona nađe na toj sjednici gradskog vijeća? Iskreno, uvijek budem dobro upućen u to što će se događati na sjednicama gradskog vijeća, ali ovo i za mene bilo jedno iznenađenje. Naravno, moja emotivna reakcija je rezultat činjenice da sam praktički od prvog dana i od formiranja tog prijedloga za gradsko vijeće bio u toj ekipi koja je to konstantno predlagala i podržavala. Kroz svoje bavljenje politikom to je bila jedna od glavnih tema koju sam uporno i beskompromisno otvarao i dobivao udarce i poprilično je tu sredstava potrošeno da bi se mene zaustavilo. Ja nisam odustajao i naravno kad je taj konačno trenutak tog povijesnog konsenzusa u gradskom vijeću došao, normalno da su emocije proradile, ja mislim da je to ljudska reakcija i da je to nešto što po čemu možete razlikovati ljude i političare koji zaista iskreno pristupaju svom pozivu za razliku od onih kojima je sve ravno i koji su ravnodušni kod svake odluke. Ne znam što je rezultat takve ostavljanja uopće ove točke na gradsko vijeće. To je nešto što se svakako dogodilo u zadnjim trenucima ili pred sam ulazak u sjednicu gradskog vijeća, ali me raduje, bez obzira bilo da je to nekakva informacija ili uputa iz Zagreba ili samovolja lokalnog HDZ-a za koji znam da su htjeli riješiti ovu situaciju, ali svakako je pozitivno. Teško je sada komentirati arbitražu, je li završen proces podnošenja dokaza ili nije i tako dalje, ali ja sam od početka uvjerenja da tu nema ništa sporno, da sve ono što je predloženo da je to zaista tako. I možete li nam nešto reći ili ne smijete? Vi ste zapravo bili jedan od svjedoka u tom arbitražnom postupku. Kako je to uopće izgledalo ili je to pa ipak nešto ja to ne bih komentirao. Dalje jesam i tu sam i spominjan u tom procesu i tako dalje, ali to je nešto o čemu ne bih u ovom trenutku. Znate li u kojoj je to fazi? Pa one informacije koje ja imam, ali ne mogu garantirati da su točne, je da je završen taj proces iznošenja dokaza i da bi se vrlo brzo moglo očekivati nekakvo rješenje. Ja sam uvjeren da će to biti pozitivno rješenje po Republiku Hrvatsku i grad Dubrovnik. Kako misli da će se dalje, što će se događati? Golferi sigurno neće mirovati. Što će se događati dalje s projektom? Pa ja očekujem neke vrste pravnih reperkusija i na ovu zadnju odluku gradskog vijeća, iako ne znam koji su im tu pravni instrumenti više dostupni, praktički mi bi trebali
prvi sljedeći korak bi trebalo biti da se iz zemljišno-knjižnog uloška praktički isknjiži ili pomakne tvrtka Razvoj Golf i da tvrđava Imperial postane ponovno isključivo i jedino vlasništvo grada Dubrovnika, i onda bi trebali pokrenuti sve one procedure o kojima se već govori i davno smo govorili, jeli sad model i način kako naravno treba donijeti konsenzusom svih nas zajedno sa braniteljskim udrugama i svima onima koji mogu dati tu obola. Što se tiče samog platoa Srđa, tu očekujem prije svega da će i župan konačno, bez obzira što on tvrdi da je tu sve pravno čisto, a svi znamo da ta situacija niti malo nije pravno čista, jednostavno županijskim vijećnicima predložiti smanjenje obuhvata. A kad mi dođemo na onaj obuhvat od 100 hektara, onda po meni treba, tako, onda treba otvoriti dijalog sa investitorima, jer činjenica je da su investitori kroz ovo vrijeme gdje su im se praktički puhalo u jedra sa svih mogućih strana i postali i vlasnici i suvlasnici i zakupci pojedinih parcela, dakle ne možemo ih pobrisati s tog platoa. Ali možemo doći u jednu poziciju da kroz jedan ravnopravan dijalog se izborimo za dobre pozicije za grad Dubrovnik, da Dubrovnik dobije neku javnu infrastrukturu na tom platou i naravno ako treba ići i golf, ali onda to mora biti po maksimalnim ekološkim standardima koji u niti jednom trenutku neće ugroziti zdravlje građana Dubrovnika. A naravno, nekretninski biznis neka ga zaborave i neka se presele sa svojim ambicijama negdje drugo. Bili ste zaposlenik županije. U zadnje vrijeme, a kao i u svako predizborno vrijeme, otvaraju se teme koliko su one potrebne, koliko nisu. Jesu li nam potrebne? Ma ja sam i dok sam bio zaposlenik županije znao dosta često kritički istupiti bez obzira na tu svoju poziciju. Nažalost, županije nisu ispunile svoja očekivanja. Dakle, svi smo htjeli da županije postoje, da imaju konkretne ovlasti i da zaista budu generatori razvoja, jer to tako stoji u zakonu. Međutim, danas Dubrovačko-neretvanska županija sa gotovo 1 milijardu kuna proračuna, preuzevši od 1.1. zaposlenike i poslov ureda državne uprave, troši gotovo 930 milijuna kuna na materijalne troškove, plaće, proračunske korisnike i decentralizirana sredstva. Dakle, kada vi spomenete da županija samostalno raspolaže samo sa 70 milijuna kuna i da bi tih 70 milijuna kuna trebala rasporediti na 17 općina i 5 gradova na području županije, onda vam je jasno da tu treba stvari ozbiljno promijeniti. K tome, još jedan problem je tu što županija nije u stanju ni podijeliti tih 70 milijuna kuna, nego svake godine prenese 20-30 milijuna kuna. Hoće reći da nema projekata? Očito da nema projekata ili je župan preštedljiv, ali je činjenica da znači nismo u stanju 70 milijuna kuna, što je proračun jedne malo veće općine, podijeliti na 17 općina i 5 gradova. Dakle, i naravno da nema projekata. I to vam je pokazatelj da županije treba gasiti, da treba jačati lokalne kapacitete, jer svi ti ljudi koji su zaposlenici ureda državne uprave koji su prešli u županiju mogu se organizirati na drugi način. Samo još za kraj, spomenuli smo se bili i mi smo o tome pisali, svi su mediji izvještavali zapravo o stanovitim prijetnjama koje ste imali upravo od građevinskog lobija u trenutku kada ste se suprotstavili da se onaj dio petke zapravo pretvori ili vrati, već kako ko o tome misli, u građevinsku zonu. Je li bilo još takvih sličnih svih ovih godina, ucijena, prijetnji i tako dalje, i ne bi li bilo čudno zapravo da i ljudi koji imaju tu građansku hrabrost suprotstavi se nekim tako moćnim lobijima odustanu? Pa ja sam puno toga prošao da bih sada odustao. Što se tiče petke, dakle, ja sam kao nagradu za tu svoju građansku hrabrost dobio parnicu koju imam i ročište koje me očekuje, u kojem me tužio gospodin Petar Pripus za klevetu. Očekujem da će se to ročište održati vrlo brzo i vjerujem da ću na kraju i ovaj put proći neokrznuto, ali nije ugodno biti u toj poziciji, pogotovo kad si jedan od rijetkih ili jedini koji na kraju ne odustane. Ali ja sam takav i nekako me nosi ta želja za mijenjati stvari i vjerujem da će mi se s vremenom priključivati sve više i više ljudi. Što biste poručili građanima
sad i što se tiče aktivizma i što se tiče sad ovih parlamentarnih izbora. Pa poručio bi im da se uključe u procese, da budu što aktivniji pa i u političkom životu grada Dubrovnika. Ja mislim da se ja ne trebam posebno predstavljati. Mislim da sam kroz svoje djelovanje u Hrvatskom saboru zaista pokazao da sam bio glas građana grada Dubrovnika, kao i svi. Imao sam svojih grešaka, ali iza mene su ipak neki rezultati, pa opet ću navesti i Srđ, i terminal, i žičaru, pa i izmjene zakona koje su omogućile da bi se danas i Lapacka obala i cesta sa mosta doktora Franje Tuđmana na Pobreže mogle graditi. Ja mislim da su to neki rezultati koji ipak mi daju za pravo da bi se mogao nadati da će me građani opet birati. Stoga ja sve one koji nekako su prepoznali moj rad, moju hrabrost i ustrajnost, pozivam da zaokruže broj 4 pored mog imena. Ja ih sigurno neću iznevjeriti. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednom izbornom studiju. Naš današnji sugovornik je bio Maro Kristić, 4. na listi Mosta za 10. izbornu jedinicu. Do sljedećeg izbornog studija vas srdačno pozdravljam i pozivam da razmišljate o svemu što se događa oko nas i da 5. srpnja, ukoliko nam epidemiološke mjere dozvole, zaokružite ono što mislite da je najbolje sutra i za vas i za cijelu zemlju.